Grožđe je od davnina poznato kao hrana bogova. Bobice ove voćke su zapravo kuglice pune zdravlja. U bobicama grožđa kriju se vitamini A, B i C te velike količine minerala i hranjivih tvari. Ako ćete redovito jesti grožđe, spriječit ćete ili barem smanjiti probleme vezane sa starenjem kao što su slabost kostiju, bolovi u zglobovima i osteoporoza. Grožđe se može koristiti i kao lijek za astmu, jer je grožđe poprilično vodenasto voće pa hidratizira, to jest povećava vlagu u plućima te smanjuje napade astme. Grožđe povisuje i razinu dušikovog oksida u krvi, što spriječava stvaranje krvnih ugrušaka. To znači da smanjuje i rizik od srčanog udara. Također, grožđe pospješuje rad crijeva i otklanja zatvor. Zbog svojih netopljivih vlakana potiče redovitu probavu. Redovita konzumacija grožđa pozitivno utječe na zdravlje očiju jer štiti mrežnicu oka od propadanja te smanjuje rizik od nastanka žute pjege. To je najčešći uzrok sljepoće kod osoba starijih od 50 godina, a prate je zamućeni vid i iskrivljena slika. No moram vam reći da su ovo samo neke od pozitivnih utjecaja grožđa na zdravlje, ima ih još mnogo. Zato obavezno uvrstite ovo voće u svakodnevnu ishranu. Dragi prijatelji, pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce kako biste dobili obavijest o svakom novom videu. Potpuno je besplatno. Pozdravljam vas!